U pismu čitamo u Djelima apostolskim: svi se napuniše Duha Svetoga, te neustrašivo počeše navješćati riječ Božju. Pa hajde da se sada i mi napunimo Duha Svetoga i da onda popodne i naveče na trgu možemo navješćivati radosnu vijest Isusa Krista, njegovo evanđelje. Ustanimo i iskažimo svoje zahvalnice kroz pjesme i kroz slavopoje. Neka slab kliče, ja sam ja, a siromah bogat sam. Neka slijep kaže vidi, jer mi Bog to učini. Neka slab kliče, ja sam ja, a siromak bogat sam. Neka slijep kaže vidi, jer mi Bog to učini. Hosana, Hosana, slava svetom janje tu. Hosana, Hosana, Isus umrije i uskrsnu. Kroz tu rijeku Kristovu moji grijesi čiste se, a sa neba dolazi Božja milost na mene. Hosana, Hosana, slava svetom janje tu. Hosana, Hosana, Isus umrije i uskrsu. Ustajem u snazi, u spasenju radostan, slavim tebe Isuse, jer me zauvijek oslobodi. Kličemo Bogu: Hosana, Hosana, slava svetom janje tu. Hosana, Hosana, Isus umrije i uskrsu. Hosana, Hosana, slava svetom janje tu. Hosana, Hosana, Isus umrije i uskrsu. Amen. Knjiga Ezekijela u poglavlju 37 kaže ovako: ispusti se name ruka Jahvina i Jahve me u svojem duhu izvede i postavi u sredoline punih kostiju. Provede me kroz njih, svuda oko njih i gle, bijaše ih u dolini veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. Reče mi: sine čovječi, mogu li ove kosti oživjeti? E ja odgovorih: Jahve Gospode, to samo ti znaš. Tad mi reče: prorokuj ovim kostima i reci im: o suhe kosti čujte riječ Jahvinu. Ovako govori Jahve Gospod ovim kostima: evo, duh svoj ću dahnut u vas i oživjet ćete. Žilama ću vas ispreplesti, mesom obložiti, kožom vas obaviti i duh svoj udahnuti u vas. I oživjet ćete i znaćete da sam ja Jahve. I ja sadoh prorokovati kao što mi bješe zapovjeđeno, i dok sam prorokovao, nastade šuškanje i pomicanje, i kosti se stadoše pribirati. Pogledah i gle, po njima narasle žile i meso. Kožom se presvukoše, ali duha još ne bijaše u njima. I reče mi: prorokuj duhu, sine čovječi, prorokuj i reci: ovako govori Jahve Gospod, od sva četiri vjetra
dođi duše i dahni ova trupla da ožive. I sadoh prorokovati kao što mi zapovjedi. I duh uđe u njih i oživješe i sadoše na noge vojska vrlo, vrlo velika. Riječ je Gospodnja. Kad riječ Božja odjekuje i dani kad Kristova crkva smjelo pravednost objavljuje. I ovo su dani tame nepravde i propasti, a mi smo taj glas koji viče: pripremite put Gospodnji, pogledaj, evo dolazi, kao zvijezda sja, usred oblaka, taj divni glas. Nek čuju narodi, da sa Siona spasenje dolazi, pogledaj, evo dolazi, kao zvijezda sja, usred oblaka, taj divni glas. Nek čuju narodi, da sa Siona spasenje dolazi. Ovo su dani u kojima sud dolazi na narode, dani u kojima će crkva čista obnoviti hram molitve. I ovo su dani žetve, sve bijeli se i spremno je, da mi smo ti radnici u tvom polju, Isuse, čekamo te. Ustani, jer on dolazi, svako oko će ga vidjeti. Pjevajmo kralju kraljeva, jer sa Siona spasenje dolazi. Ustani, jer on dolazi, svako oko će ga vidjeti. Pjevajmo kralju kraljeva, jer sa Siona spasenje dolazi. Ajmo pjevati kao jedan. Niko nije kao Isus, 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 niko nije kao Isus. Ustani, ustani, jer on dolazi, svako oko će ga vidjeti. Pjevajmo kralju kraljeva, jer sa Siona spasenje dolazi. Ustani, jer on dolazi, svako oko će ga vidjeti. Pjevajmo kralju kraljeva, jer sa Siona spasenje dolazi. Pjevajmo kralju kraljeva, jer sa Siona spasenje dolazi. Ajmo podići svoj glas u molitvi.
Slavimo te, Gospodine, jer si velik, jer si silan, jer si položio svoj život za nas, jer si dao svoj život na drvetu križa. Hvala ti što po tvojoj krvi možemo biti čisti i hvala ti što nas tvoja krv čisti od svakoga grijeha, Gospode. Isuse, molimo te da ovog jutra možemo vidjeti tebe, uzvišenog, svetog, proslavljenog. Molim te da blagosloviš svaku osobu koja je ovog jutra u sinagogi, na ovome mjestu. Gospodine, ti otključaj svako srce. Ja te molim da ti prodreš u svako srce koje te ne pozna i svako srce koje je još u tami. Da može znati da postoji oproštenje grijeha, Kriste Isuse. Molimo te, Gospodine, da izliješ svoga Duha Svetoga na nas još više. Želimo biti oprani krvlju tvojom, Kriste Isuse. Neka ti je sva slava. Neka ti je sva slava. Neka kliče svaki jezik na ovome mjestu. Tebi sva slava, Isuse Kriste. Svaki koji to ne želi, Gospodine, molim te da mu otvoriš srce, da kliče iz svoga srca tebi slavu i tebu svu hvalu, Kriste Isuse. Slavimo te, Isuse. Želiš li od grijeha slobodan bit? U krvi je moć, krv ima moć. Sad te očišćava Kristova krv, jer njegova krv ima moć. Ima moć, moć, čudotvorna moć u krvi. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragoj krvi Kristovo. Želiš li od strasti slobodan bi? U krvi je moć, krv ima moć. Oslobodit će te Kristova krv, jer njegova krv ima moć. Ima moć, moć, čudotvorna moć u krvi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragoj krvi Kristovo. Želiš li bijelji njega biti? U krvi je moć, krv ima moć. Odmrlja krv te sad očišćava, jer njegova krv ima moć. Ima moć! Ima moć, moć, čudotvorna moć u krvi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragoj krvi Kristovoj. Želiš li Isusu služiti sad? U krvi je moć, krv ima moć. Želiš li slaviti Gospoda svog? Krv Kristova daje ti moć. Ima moć, moć, čudotvorna moć u krvi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragoj krvi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u krvi Kristovoj. Ima moć, moć.
dragoj krvi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragi Kristovoj. Ima moć, moć, čudotvorna moć u dragoj krvi Kristovo. Sljedeća pjesma kaže: O duboka ljubav Krista, neizmjerna silna je. Gospodnje večere kaže:
Hvala ti za križ tvoj. Hvala ti za križ tvoj. Cijenu što si platio, grijeh i sram si ponio, zbog ljubavi i milost dao mi. Hvala ti za ljubav, planove probodene, u krvi me operi svoj, sad sve što znam tvoje topli zagrlja. Ja nedostojno. Hvala ti za križ. Hvala ti za križ tvoj. Cijenu što si platio, grijeh i sram si ponio, zbog ljubavi stao mi. Hvala ti za ljubav, planove probodene, u krvi me operi svog, sad sve što znam tvoje topli zagrlja. Ja nedostojno, ja nedostojno, ja nedostojno. Hristova, sretan ti rođendan. Danas se sjećamo Pentekosta, obećanja Božjeg, sile Duha Svetoga, koja je promijenila i koja još uvijek jedina, autentično, duboko do srži, mijenja ovaj svijet, mijenja ljude, mijenja pojedince, mijenja obitelji i narode. I prije nego što pristupimo danas stolu Gospodnjema, ovo je paket dva u jednom, i Gospodnja večera ili Euharistija i Pentekost, pozivam vas da molimo.
da molimo da sila Duha Svetoga, onakva kakva je autentično dana, dotakne i svakoga ovdje prisutnog i vas koji nas pratite preko interneta, jer Duh Sveti neograničen i nema prepreke. Jedina prepreka je zatvoreno srce, srce koje se odupire, srce koje nije oprano krvlju Kristovom, ali tu smo danas ako treba i pokajati se i korigirati se i iznova se predati, jer ne živimo samo na temelju povijesti i sjećanja, nego na temelju Kristovih obećanja. Već sada ovdje, a i kako sam u uvodu na molitvi u 9:30 rekao, kad smo počeli službu, tek tako, po sili Duha Svetoga, možemo biti u buduće jaki, kako apostol Pavao napućuje, u snazi Božjoj. Pa hajde da sad svatko moli sa mnom da ta Kristova sila, sila Duha Svetoga, bude nešto stvarno, bude to nebesko otkrivenje, bude dodir neba iznova, jer svi trebamo osvježenje u Gospodinu. I Bogu hvala za vas koji se redovito ispunjavate Duhom Svetim, ali imaju oni koji trebaju napuniti iznova baterije i možda uzrok mlakosti, popustljivosti i svih kojekakvih kompromisa jeste u to što se ne ispunjavamo Duhom Svetim na onaj autentičan način, ne da bismo nužno vikali, galamili, nego da bismo plodove Duha i snagu Božju mogli imati nedvojbeno i da se to vidi i da se to zna. Pa crkvo, hajdemo moliti i tražiti nebeskog Oca da Duha Svetoga koji je ovdje među nama prisutan, koji je u nama, jer smo hram njegov, ponovno donese entuzijazam, radost, onu prvotnu, mir, da navjestimo radosnu vijest Isusa Hrista, jer posao još nije gotov. Žetva je velika, poslanika je malo. Nebeski Oče, zahvaljujemo ti ovog trenutka sabrani u tvome imenu, znajući da se milijuni kršćana, tvojih sljedbenika danas nalazi da se tebi pokloni. I mi se tebi klanjamo u duhu i u istini, Gospodine, i tebi zahvaljujemo za ono što si učinio u povijesti, ono što si učinio da si ostvario svoje obećanja, da tvoj duh i dalje djeluje po cijelom svijetu i ponajviše da tvoj duh ne prestaje djelovati u našim životima. I kada klonemo, i kada malakšemo, i kada te iznevjerimo, i tada ti nam daješ novu snagu, da ne pokleknemo, da ne posustanemo, nego da se ispunjavamo silom nebeskom iznova, silom koja jedino nas može pomoći da idemo naprijed, da ne idemo natrag u Egipat, da ne gledamo prema svijetu i ne popuštavamo svim onim prijetvornostima svijeta, nego da ugađamo tebi, Kriste, tebi koji si za crkvu svoju dao svoj život, tebi koji si prolio svoju dragocjenu krv poradi moga i naših grijeha. I ona još uvijek snažna sila, sila pod ovim nebom pod kojim hodimo, da promijeni živote, da griješnika spasi, da da novu nadu tamo gdje je beznađe, da donese novu silu za životne izazove. I to trebamo, trebamo to osobno, trebamo to u našim obiteljima, trebamo to u našim gradovima, u našoj zemlji, na našem kontinentu. I Bože, molimo te, daj nam silu Duha Svetoga na onaj način kako si davao kroz povijest, da budemo silni u tvojoj moći, da se možemo odupreti grijehu i zlu, okrenuti leđa svijetu i hrabro svjedočiti za tebe, za silu evanđelja koja nas je promijenila i koja nas još uvijek mijenja. I dok to zahvaljujemo i molimo, Gospodine, molimo te za naš grad danas. Molimo te i za navještaj evanđelja navečer kroz koncert. Neka duh tvoj blagi dotakne ljude i promijeni njihove živote. Jer ti si jedina nada, ti si jedina sila koja dolazi da voli, da promijeni, da učini one trajne promjene koje mi ljudi ne možemo učiniti. I molimo te sad i za crkvu da
sve one malaksale, klonule, podigneš, da osvijestiš silom Duha Svetoga da nema ni lijevo ni desno, nego samo tebi. U tebi je naš izvor, u tebi je vrelo života, u tebi je naša snaga i nada. I neka Duh Tvoj posvjedoči našem duhu i kroz ovo bogoslužje, kroz riječ, kroz molitve, kroz pjesme i kroz ove elemente za koje Ti sada zahvaljujemo. Hvala Ti za kruh, Tvoje lomljeno tijelo. Hvala Ti za vino, simbol Tvoje dragocjene krvi. Hvala Ti za čistoću koja dolazi po Tebi. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Dolazimo Gospodinu ovim trenucima onako kako je On i rekao da se to čini. Dok su blagovali, uze Isus kruh, zahvali, razlomi ga, pa ga davaše učenicima govoreći, uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. Zatim uze kalež, te zahvali i dade im ga veleći, pijte iz njega svi, jer ovo je moja krv, krv saveza, koja se prolijeva za sve, za oproštenje grijeha. Od sada, kažem vam, sigurno neću više piti od ovog trsova roda do onog dana, kad ću ga piti s vama novog u kraljevstvu Oca svojega. Amen. A mi želimo biti tamo, na toj gozbi janjetovoj, na toj večeri, i zato ohrabrite se u vjeri. Ne posustajte, braćo i sestre, i vjerujte Gospodinu. Zamolit ću propovjednike da dođu ovdje naprijed i zajedno ćemo blagovati. Ako netko nije učinio savez sa Gospodinom, dozvolite da vas propusti ovaj kalež i ovi elementi, ali nemojte da vas milost Božja propusti i da oklijevate, nego učinite ozbiljan korak prema Bogu. Podarite mu svoj život i vidjet ćete kakva čudesa On može učiniti u vašem životu. Ako je mogao kroz šačicu uplašenih učenika promijeniti cijeli svijet i On se mijenja još i danas, onda znajte da to evanđelje još uvijek ima silu. Silu za promjenu svakog problema, svake teškoće. Bogu hvala, vjerujmo snazi evanđelja i primimo sada radosno, jer ovo je i čin veselja, čin nade, čin vjere, a isto tako i poslušnosti. Činimo ono što je Gospodin učinio i rekao da činimo za nas. Ta ljubav Božja duboka i velika bez mjere, da bjedno blagom učini, On Sina dade svoga. Ta bol gubitka veli, da Otac pogled skloni i ranama izabrano u
slavu svete vodi. Gle čovjeka na križu to, moj grijeh on uze na se, a posramljen svoj čujem glas, uz podsmjehe što viče, moj grijeh ga tamo držao, sve do tog zadnjeg daha, ta smrt mi živo donijela, znam svršeno je zbilja, moj grijeh ga tamo držao, sve do tog zadnjeg daha, ta smrt mi živo donijela, znam svršeno je zbilja. I neću hvaliti se ja, ni darom moći znanje, moj ponos bit će Isus Krist, ta smrt i uskrsnuće. I zašto on me nagradi, ja odgovora nema, al cijelim srcem ovo znam, tim ranama sam kupljen. I zašto on me nagradi, ja cijelim srcem ovo znam, tim ranama sam kupljen. Ta ljubav Božja duboka i velika bez mjere, da bjednog blagom učini, on sina dade svoga. Ta bol gubitka velikog, da otac pogled skloni, i ranama izabrano, u slavu svete vodi. Krist Isuse, hvala ti što ćeš jednoga dana nas u slavu povest. Što će to biti moćna povorka oni koji su otkupljeni krvlju tvojom, čistih, bijelih haljina, slavit će tvoje sveto ime. Za ovu posljednju pjesmu prikupiti ćemo vaš dobrovoljni prilog. Ova himna koju ćemo sad odsvirati je prije nekih otprilike 2 stoljeća napisana, i čovjek koji ju je napisao zove se Horatio Spafford. I u požaru je izgubio sve svoje u Chicagu. Nakon toga je poslao svoje 4 kćeri i ženu za Veliku Britaniju. Na tom putu brod je potonuo i njegove 4 kćeri su poginule.
žena je ostala živa. I žena mu je iz Velike Britanije samo napisala: preživjela sam. I on je sve znao što se dogodilo. Kada je išao za Veliku Britaniju, onda su mu rekli gdje se to dogodilo. I u svemu tome se prelomio i napisao je ovu predivnu himnu koju već pjevamo skoro 2 stoljeća. Kad mir kao rijeka me prati posvud. Kad mir kao rijeka me prati posvud, kad tuga obuzima me, što god dođe ti učiš me kazati: dobro mi je u Gospodu mom. Kad soto na kušnjama. Kad soto na kušnjama napada me, tad jamstvo je to blaženo. Krist zna moje stanje i sve potrebe, jer na križu me otkupio. Dobro u Gospodu, dobro mi je u Gospodu mom. Moj grijeh je oprošten, dug izbrisan je, ta vijest pruža mir srcu mom. Na križu je za me platio sve, slavim Gospoda sad dušom svom. Pjamo dobro u, dobro u Gospodu, dobro mi je u Gospodu taj dan uskoro vjerom ću gledati, gdje oblaci nestaju svi. Glas trube će javit. Glas trube će javiti, Krist dolazi, sa njim ću. Dobro u Gospodu, dobro mi je u Gospodu, dobro u Gospodu, dobro mi je u snažna poruka kroz ovu pjesmu. Ako nadahnu Duhom Svetim, čovjek koji izgubi obitelj može ovako nešto reći, kako onda ne bismo mogli mi koji smo u boljoj poziciji? Dobro mi je u Gospodu mom. Nije sve bajno, bit će teškoća, Isus je to i najavio, ali još uvijek dobro mi je u Gospodu mom. Ako mi nije dobro u njemu, vjerujte, ne postoji adresa gdje vam može biti bolje. A u njemu je sigurnost, u njemu je
mir. Amen. Izvolite, zauzmite vaša mjesta. Još ćemo uputiti Gospodinu dvije molitve. Ne znam, jesu djeca već otišla? Vjerojatno jesu. Ali bez obzira, mi ćemo ih blagosloviti. Još je danas i sljedeća nedjelja vjeronauk i onda je vrijeme odmora, ljetnjeg raspusta. Pa ću zamoliti našu sestru Vlastu Vugrinec da blagoslovi vjeroučitelje i djecu. I dobro je da s vremena na vrijeme netko odozgor blagoslovlja, pa da mi koji smo dolje se radujemo i budemo blagoslovljeni. Amen. Nekoliko obavijesti prije nego što dolazi brat Slave, pastor koji će propovijedati danas riječ Gospodnju. I nadam se da ste došli sa očekivanjem i da na svako bogoslužje dođete sa očekivanjem, jer ono što se propovijeda iz Božje riječi je na neki način Božji glas i poruka nama koja je vrlo aktuelna. Mi danas se prisjećamo još nečega, a to je dan kampova. Znate da smo pretprošle godine krenuli sa obilježavanjem i pripremama za kampove. 43 godine kampovi u Orahovici izvor su blagoslova djeci, tinejdžerima, mladima, pa i starima u zadnjih nekoliko godina, obiteljima, bračnim parovima. I to se nastavlja, dolaze nove generacije, one rade sve kreativnije, sve bolje i ja Bogu zahvaljujem da je tako. A mi to želimo poduprijeti što financijski, a posebice molitveno. I zato bih volio da pogledate na kraju bogoslužja, ako vas zanima, ili jedno od sljedećih bogoslužja, stavili smo, izvjesili raspored ovogodišnjih kampova u Orahovici. I ne znam da li je stiglo danas, ako nije, onda će u srijedu biti ove prijavnice. Pa je sada već vrijeme, budući da je početak šestog mjeseca, i prijave. Ali ono što želimo zajedno napraviti, bio je pripreman, ja mislim, jedan video, klip, jedno 5 minuta, ali čini se da nije bio tehnički dorađen i gotov, pa ovaj puta nećemo moći to pokazati. Želimo moliti. Vjerujemo da je ovo izvor blagoslova i pouke. Pouke mladoj generaciji i staroj generaciji, srednjoj generaciji za vrijeme i odmora da dođemo Bogu bliže. A to je recept za blagoslovljeni život. Čak i kad se događaju evo, ovakve situacije o kojima je ovaj pjesnik govorio. Pa bih ja volio da uputimo riječ molitve za kampove. Mnogi od vas ste kroz godine i desetljeća bili iskusili tu radost zajedništva i druženja, a vi koji ćete tek danas, sutra imati djecu, potomstvo, vidjet ćete i nadam se da ćete ih slati također i da će oni biti radosni za ono što se događa. Mi ćemo pognuti svoje glave, ja ću zamoliti našu sestru Martinu da dođe ovdje naprijed i da nas povede u jednoj molitvi. Da Duh Sveti, o kojem danas posebice govorimo, ali želimo da svaki dan bude dan Duha Svetoga, da On djeluje i da On na neki način potakne sve koji dolaze da budu ispunjeni Duhom i čine volju Božju. Molimo zajedno. Ljubljeni Gospodine, dolazimo pred Tebe kao Tvoja crkva i kao Tvoje tijelo. I Gospodine, želimo Ti uputiti vapaj da bi Ti izlio svoga Duha kao prvo na nas, na svoju crkvu. I Gospodine, da bi se Tvoje djelovanje moglo širiti i dalje na ovoj zemlji, Gospodine. Molimo Te za ove kampove, Gospodine, kojih se danas prisjećamo i molimo da bi se Tvoj glas, Bože, tamo čuo i riječ Tvoja propovijedala, da bi rasli u zajedništvu i duhu i istini, Gospodine,
da bi podizao dalje generacije koje će tebi služiti i biti odane tebi, Gospodine. Neke tvoje sveto ime uzvišeno i proslavljeno zauvijek. Amen. Amen. Danas, mogli bismo reći na večer, iako će još sunce sjati, nadam se da neće biti pljuskova kako se najavljivalo, imamo u suradnji sa Baptističkom crkvom jedan evangelizacijski događaj, baš primjereno na Pentekost, jer Pentekost je podsjetnik za navještaj radosne vijesti Isusa Krista. Dva jako kvalitetna benda, glazbena, jedan iz Međimurja, jedan naš domaći, će nas voditi kroz koncert i pozivam vas da dođete, da budete dio toga i da molite da naši sugrađani ne samo da budu blagoslovljeni što čuju dobar i kvalitetan koncert i glazbu, nego da dođu Kristu bliže, da se njihovi životi autentično promijene i da i oni sami mogu biti oni koji će dalje biti svjedoci za Krista. Pa molimo i tijekom dana i odazovimo se dakle u 19 sati. U slučaju da stvarno nešto jako zagrmi ili nešto, onda smo rekli da ćemo imati kao plan B ovdje, ali hajde da vjerujemo da Gospod može i oblake razgrnuti, pa da će biti sve u redu. U sljedeću subotu i nedjelju Slavonski Brod, konferencija u Baptističkoj crkvi, regionalna, pozvani smo i mi, rekao sam i zadnjih dva puta, javite se bratu Mateju ako želite ići, a u nedjelju popodne, opet ako ne bude kiše, naš je svecrkveni piknik. Jedan dio vas se već upisao tamo na izlazu, na štandu za literaturu, postoji lista, pa svi koji niste, mislim da je jedno 60-70 ljudi je za sad prijavljeno, molim vas da se upišete i na takav način pomognete onda nama u organizaciji da možemo naručiti dovoljno hrane. To će biti u 17 sati sljedeće nedjelje, ako ne pada kiša, ako bude kiše, odlažemo to onda za jednu od sljedećih nedjelja. Pa, dakle, ubilježite se tamo. Zaključujemo u srijedu na bogoslužju tu listu i onda će ona biti, nadam se, konačna. Želim bratu Daliboru Zoloti i bratu Rade Blagojeviću, koji nije danas s nama, nego je u dalekoj Americi, ali možda nas prati preko interneta. Želim, dakle, Božji blagoslov povodom rođendana, Dalibor je tamo. Dakle, nek vas Gospod blagoslovi. Još nešto prije nego ja odem s ovog mjesta. Mi ove godine imamo 500 godina reformacije. Sjećamo se hrabrosti i odvažnosti i predanja Martina Lutera, kojeg je Bog upotrijebio da malo zaokrene povijesti, da pozove tadašnje kršćanstvo da se vrati na izvore. I u sklopu tih 500 godina reformacije bit će mnogo obilježavanja. Mi ćemo imati također jedno prigodno bogoslužje. U Zagrebu ćemo imati centralno bogoslužje. Imamo potporu i predsjednice i sabora i čekamo samo još neke informacije da li ćemo u Lisinskom ili u HNK u Zagrebu imati to centralno bogoslužje. Međutim, ovih zadnjih par godina smo imali problema jer nismo imali dovoljno Biblija, a sola scriptura je jedno od važnih načela reformacije. I sada, zadnjih godinu dana, ali to se odužilo, Kristova crkva je naručila jednu dobru kvotu sa vrlo povoljnom cijenom, koju nećete naći ni u gradu, ni šire. Pa ja sam za sada za Pentekost naručio 10 komada, ali bit će dovoljno. Pa evo, da znadete, jer mnogi ste od vas pitali zadnjih mjeseci je li imamo ovih Biblija, imamo i moramo imati, a radimo također na jednom prijevodu kojeg ćemo predstaviti negdje do dana reformacije, vjerojatno i na našem saboru koji će biti u Dalmaciji. I to će biti full gospel Bible study, dakle, bit će bilješke i bit će, ja mislim, vrlo korisno evanđelskom svijetu, ali svima koji su zaljubljenici u Božju riječ i koji žele znati još više. A za sve nas koji želimo znati još više, podsjetiti se onoga što znamo, možda i naučiti nešto novo, dozvolimo Duhu Svetom da nam sada
zazvoni. Da nas ohrabri, da nas potakne, ako treba i prekori, jer i to može biti od Gospoda. A sve zato što nas voli i zato što ima dobar plan za svoju crkvu, a znamo crkva Kristova koja danas ima rođendan je pobjedonosna. Zato što poglavar nije neki čovjek, nego je glava sam Isus Krist. A mi smo njegovo tijelo. Amen. Brat Slave, pastore, izvoli i podijeli s nama poruku koju imaš. Dobar dan svima. Na početku bih htio samo nekoliko informacije, jer vjerujemo da je Duh Sveti svuda na svakome mjestu. Jučer me nazvao jedan prijatelj iz Makedonije, dok smo ja i Lovorka bili tamo i propovedali, oni su počeli dolaziti naše bogoslužje, jedan mladi bračni par koji su bili uzor mnogima. Jučer me nazvao i kaže, Slave, razvodim se. Koliko brakova među kršćanima danas se raspada? Što se to događa? Kažem, jer je nevjerstvo. Kaže, ne, ne možemo se podnositi više. Draga braće i drage sestre, imaju dvoje djece i budućnost ispred njih, a đavao želi sve to uništiti. Volio bi da pognete svoje glave zajedno sa mnom i da Kristova krv zaštiti taj brak i da se ne raspadne. Bože, pred Tvojim licem dolazimo i molimo, Gospode, za ono što je sveto, za ono što je svijet zgazio, uništio, odbacio, a to je brak. Bože, kako će ljudi oko nas prepoznati da smo Tvoji, ako kršimo ona načela koje su dar od Tebe za čovjeka? Bože, ja Te molim za taj mladi bračni par, za njihovu djecu. I kada su rekli gotovo je i želimo to okončati, Bože, danas nek to bude novi dan za njih. Bože, mi ih donosimo kao crkva u Tvoje probodene ruke i ne daj, Gospode, da đavao se raduje pobjedi, nego, Gospode, zaštiti taj brak. Obnovi ga i nek bude i nadalje uzor kako Bog izništavila čini što je nešto veličanstveno. Bože, molim Te, blagoslovi tu obitelj u imenu Isusa Krista. A sada, Gospode, ne daj da ja govorim, nego, Gospode, Ti govori. Molim Te, da vidimo Tebe uskrsloga Krista, kao što i sestra molila, ne, Gospode, riječ za drugoga, nego riječ za mene i za svakoga od nas. U Kristovo ime. Amen. Drage braće i drage sestre, danas je Pentekost. Dan kada mnogi ljudi se sjećaju tog trenutka kada je Bog dao rođenje crkve na kugli zemaljskoj. Ali interesantno je kako Biblija počinje prve svoje rečenice. U početku Bog stvori nebo i zemlju. Zemlja je bila još pusta i prazna, tama je ležala nad beznom, Duh je Boži lebdio nad vodama. Mi znamo da u Bibliji na mnoga mjesta Duh se simbolički prikazuje kao ptica, kao golub. I Duh Boži je lebdio nad vodom. Ono što predstavlja gnjezdo za goluba, to predstavlja ljudsko srce ili čovjek za Božjega duha. Bog je stvarao zemlju, ali je govorio, a gdje je moje gnjezdo? Stvorio je ptice, stvorio je sve, brda, planina, stvorio je apsolutno sve ono što bi čovjek rekao, sve je tako lijepo, a Bog je rekao, ali nešto nedostaje. I tada je stvorio čovjek. I stvorio je sebi gnjezdo. Jeste vidjeli kako ptice lebde u prostranstvima? I ovdje ta hebrejska riječ lebdeti prikazuje Boga kao goluba koji lebdi da uđe u svoje gnjezdo.
Ali postoje različite ptice. Postoje ptice koje uživaju u čisto gnjezdo i ptice koje uživaju u nečisto gnjezdo. Da li ste nekada čitali kada je Noa za vrijeme potopa uzeo različite životinje, a među njima u tom brodu bili su i gavrani? I kada je potop prestao, i kada je Noa puštao ptice, pustio je gavrana, pustio je goluba, gavran je odletio i nije se vratio, golub se vratio, zašto? Zato što je gavran našao svoje gnjezdo, a to je bilo nečisto meso gdje on može u truležu, u nečistoći ostvarivati svoj život. A golub se vratio zato što nije bilo mjesta gdje on može ostvarivati svoj život. Kakvo gnjezdo si ti, kakvo gnjezdo sam ja? Gdje gavran stanuje? Ili gdje golub prebiva? Kaže nam u Svetome pismu da je Bog slao proroke, mijenjao je narode, ali iznova i iznova vidimo da nešto je nedostajalo. I u jednome trenutku Bog je 400 godina rekao da je šutio. Sve dok nije došao jedan golub i nastanio se u jedno gnjezdo i bila je objavljena riječ: duh Gospodina Boga je na meni, jer on me posla da navjestim radosnu vijest Gospodnju ili godinu milosti Gospodnje. Sada nakon njegove smrti, uskrsnuća, Isus ima svoje učenike sa sobom i on njima kaže: nemojte odlaziti nigdje, ostanite ovdje u Jeruzalemu i primit ćete Duha Svetoga, nego ćete primiti silu Duha Svetoga kad siđe na vas, pa ćete mi biti svedoci. Isus kao da želi im poručiti: to što je Adam uništio, ja sam obnovio, postaćete to gnjezdo čisto i sveto i tu će sići Duh Sveti u svom prebivalištu. I ta ćete primiti snagu, silu. I bit ćete mi svedoci. Interesantno, Isus nije rekao: i ja ću vas naučiti da svedočite. Isus nije rekao: i ja ću vas osposobiti da svedočite. Isus kaže: i vi ćete postati svedoci kad ljudi počnu promatrati vaš život. Brak koji se raspada postaće čvrsti brak, pijanica, alkoholičar postaće trezan, lažov postaće pošten, čovjek koji je bio u grijehu odbacit će grijeh kao što janje odbacuješ sve što je nečisto i postaćete svjedoci. I ti ljudi, bez novaca, bez vojske, bez pratnje televizija, bez pomoći države, pokorili su svijet. Uništili su kraljevstva ovoga svijeta tame, jer su donijeli kraljevstvo svjetla među njima. Isus nije rekao: vi ćete postati svjedoci i otići ćete u tom svijetu i samo kritikujte i govorite sve što ne valja. Isus nije rekao: odite i postanite relevantni kulturi u kojoj živite tako da postanete kulturološki prihvatljivi za narod gdje živite. Isus je rekao: gdje dvoje i troje otkriju silu i snagu Duha Svetoga, tu će se događati svjetlo u tami. Draga braćo i drage sestre, da danas se pitamo kakvu crkvu mi želimo u 21. stoljeću. Mi trebamo onu crkvu iz prvoga stoljeća. To je crkva koja nam je potrebna. Da, Gospode, nek bude što buka, da se čuje kako Duh Sveti dolazi. A Bog kaže:
Nemojte zaboraviti, nekada je duh dolazio kod Ilije proroka u tihom i laganom povetarcu, bez buke, galame, bez trube. Što se dogodilo sa crkvom u 21. stoljeću? Da nije nam samo buka i galama ostala, a zaboravili smo što je srž, čisto gnjezdo, gdje Duh Sveti prebiva. Kaže nam Zaharije u 4. poglavlju 6. retka, Bog ohrabruje Zahariju i kaže Zaharija, trebaš izgraditi hram. Zaharije, gradi taj hram, ali kako kada je teško, a Bog kaže, ne silom, ne vojskom, nego uz pomoć mojega duha. Čisto, sveto mjesto je gdje Duh Sveti prebiva. Dan Pentekosta je bio dan sjećanja kako je Bog uvijek svake godine davao dobru žetvu izraelskom narodu. Dan Pentekosta je bio isto tako i dan kada je Bog izraelskom narodu davao mogućnost kada bi se u hramu prinosili ta dva kruha koje su bila kruhove sa kvascom. Simbolika te dvije ploče koje su dolazile u hramu. Bog je dao zakon izraelskom narodu. I izraelski narod 50 dana nakon Pashe, nakon što je Krist bio razapet na Pashu, nakon što je Krist uskrsnuo, 50 dana Židovi proslavljuju trenutak u hramu da konačno sve ide opet po starome. I Bog dolazi, ispušta svoga duha na uplašene učenike. Bez da su bili popularni u gradu, u državi, bez da su bili na mjesta gdje su mogli odlučivati o drugim ljudskim životima. Jer možete zamisliti u svojoj glavi, ona mala skupina zatvorena u sobi razmišlja kako će nastaviti nadalje svoj život. Nemaju novaca, nemaju crkvene zgrade, nemaju televizijske kanale koji ih mogu pratiti, nemaju predsjednike, nemaju premijere koji stoje iza njih, imaju neprijatelja koji ih vreba da ih uništi i oni su u toj sobici i Bog kao da želi reći, danas je Pentekost, danas se možete sjetiti da je Bog uvijek blagoslovio svaku godinu sa dobrom žetvom svoj narod, ali danas se sjećate da je Bog poslao zakon i kada je zakon došao, ta dva kruha, te dve ploče, 3000 ljudi je bilo pogubljeno, umrlo je. Danas vidjet ćete što Bog čini. Danas će se dogoditi sasvim nešto drugo. 3000 ljudi će biti rođeni u novom životu. Duh Sveti silazi u svoje gnjezdo. Čitamo, i kada dođe dan Pedesetnice, bili su svi zajedno na istome mjestu. Odjednom nastade šum s neba, kao kad dolazi silan vjetar i napuni svu kuću u kojoj su sjedili. I pokazaše im se razdjeljeni jezici kao od ognja, koji se zaustaviše po jedan na svakoga od njih. I napuniše se Duha Svetoga i stadoše govoriti raznim jezicima kako im je Duh davao govoriti. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni i svakog naroda pod nebom. Kad nastaje ta buka, skupi se mnoštvo i smete se, jer je svaki od njih čuo kako oni govore njegovim jezikom. Svi su bili zapanjeni, čudili se i govorili su, nisu li svi ovi, što govore Galilejci, pa kako to da čujemo svaki svoj jezik u kojem smo se rodili, Parti, Medijani, Elamljani, stanovnici Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije, Pamfilije, Egipta i krajeve Libije, što su oko Cirene. I pridošlice Rimljani i Židovi i prozeliti.
krećani, Arapi, svi ih čujemo gdje našim jezikom govore o veličanstvenim dijelima Božjim, svi su bili zapanjeni, čudili su se i jedan drugoga govorili, što li će to biti? A drugi su se podsmivali i govorili, napili su se dobroga slatkog vina. Biblija nam kaže, i kad su bili u toj sobi, duh je Boži došao, nastala je buka, galama. Ali što je to bitno, da je nastala buka i galama? Ili je bitno nešto drugo? Razglašivali su o djelima čudesnim gospodnjim. Govorili su o djelima gospodnjim, to je bila poruka. Mi danas na mnoga mjesta gdje dolaze buke i galame, znate što se na kraju dogodi? Da se crkva podvoji. Da se crkva podijeli. Jer ljudi nisu fascinirani sa djelima gospodnjim, nego su fascinirani sa samim sobom, koliko su oni veliki, koliko su oni duhovni, koliko oni mogu pridonijeti. A ovdje čitamo da Duh Sveti kada je sišao, ti ljudi su govorili o djelima gospodnjim koji su bili predivni. I ljudi su slušali tu riječ gospodnju. Draga braćo i drage sestre, pravo izliče Duha Božjega je kada izliče se događa u gnjezdo koje žudi za Bogom. Mi danas imamo kršćane koje govore, znaš brate, ti nemaš Duha Svetoga, nisi kršten, a čim izađe iz prostorije, uzme cigaretu u svoje usta i on je veliki učitelj. Grijeh nam danas ne smeta, apsolutno. Ja znam da cigareta nije najveći grijeh, ali ogovaranje, živjeti u izvanbračnoj zajednici, lagati, neponiznost. Želju da uvijek budem prvi. I Duh Boži tada progovara kroz Petra i kaže da Petar stade zajedno sa jedanim storicom, podiže svoj glas i progovori im, Judejci i vi svi koji boravite u Jeruzalemu, ovo neka vam je na znanje i poslušajte moju riječ. Nisu ovi pijani kao što vi mislite, jer istom treća ura dana, nego je ovo što je prorok Joel predskazao. I bit će u posljednje dane, govori Bog, izliču od svoga duha na svako tijelo i prorokovat će svi sinovi vaši i kćeri vaši i vaši mladiće će imati viđenja i vaši starci će sanjati sne. Na svoje sluge i na sluškinje ću u one dane izliti od svoga duha i prorokovat će i činit ću čudesa gore na nebu i znake dole na zemlji, krv i oganj i sukljanje dima. Sunce će se pretvoriti u tamu i mjesecu krvi prije nego dođe dan gospodnji veliki, strašan i svaki koji zazove ime gospodnje spasit će se. Što se dogodilo na danu Pentekost? Ljudi su padali po podovima i nakon toga govorili kako propovednik nije dobar u toj crkvi. Jer obično danas takva duhovnost se događa. Dođe, to se dogodilo kod nas u crkvi u Borovo, kada se crkva podijelila. Obično dolaze ljudi izvana koji su duhovniji od onih koji su u crkvi, koji se cijelo vreme brinu za crkvu i počnu govoriti, čuj, ovdje nema duha Božjega jer se ne događaju znake i čudesa. A znaci i čudesi su samo toga da vjernici mogu vidjeti kako je ovaj propovednik tako velik i moćan koji je došao sa strane. I nakon toga, znate što se dogodi? Počinje đavao uništavati tu crkvu. Zašto? Zato što ne postoji želja da se živi čist i svet život. Sve ovdje počinje. Nama više nemoral ne smeta u crkvi. U 21. stoljeću sve je u redu ako neko živi u izvanbračnoj zajednici. Sve je u redu ako neko psuje. Sve je u redu ako neko krade. Sve je u redu ako neko ogovara. Sve je u redu dok smo ugledni građani u gradu. Jel da? A zašto je umro Krist?
da uništi grijeh, da stvori čisto gnjezdo, da duh Boži koji lebdi uđe u ljudsko srce. Zbog toga je umro Krist. Krist nije umro da bi stvorio dobru kulturu sa velikim crkvenim zgradama, dobrim tornjevima. Nije zbog toga. Krist je umro da djeca ne budu siročad, da imaju majke i očeve. Da može to gnjezdo biti uzor i da bude svjetlo u tamnome svijetu. Zbog toga je umro Krist. Zbog toga se dogodio Pentekost. Ne da možemo se hvaliti ko govori u jezicima, a ko ne govori u jezicima. Nego da možemo kao braća uzdignuti Krista u svemu što činimo. Kažu ljudi, dobro je, moj sin živi u izvan bračnoj zajednici, moja čerka živi u izvan bračnoj zajednici, ali nije ošlo od Boga. Ma kako nije ošlo od Boga? Ona živi u paklu, bori se za svoje dijete, zašto? Zato što dolazi sudnji dan, gospodnji, jer Krist je krvario kapljicama krvi da bi mogao ja i ti i naš dom pripast njemu. Sve smo uništili. Kaže, ova crkva je veoma relevantna. Znali su nas nekada kao mladi studenti skupiti i kaže, morate biti relevantni za društvo. Uzmite njihov stil glazbe, njihov način oblačanja, uzmite da možete dobiti njihov način govora. Pa vidimo gdje smo ošli. Ošli smo tu da samo pričamo o tome kako je Duh Sveti radio čudesa. Ali ih ne vidimo. Moramo postati relevantni za Isusa, a nerelevantni za ovaj svijet. Krivo su nas učili na teološkom fakultetu. Relevantni za ovaj svijet? Ne! Relevantni za Isusa Krista! Stari ljudi prije 70-80 godina, kad su gradili crkve u Makedoniji, u Hrvatskoj, nisu imali škole, ali su znali celu Bibliju na pamet. Ponekada govorili su, dosadni su jer non stop govore u Isusu. Ali o čemu da govore? Tko je umro? Tko je uskrsno? Sjećam se, kad sam posjećivao brata Mio Kovačević u domu, imao je jednog cimera kod njega u sobi. Kaže, taj cimer ne može ga podnositi jer cijelo vreme je brat Mio govorio o Isusu Kristu. O čemu bi drugo govorio? Kada je čovjek bio 70-80 i smrt mu je kucala na vrata. O čemu da govorimo? Duh Sveti se izljeva na svako tijelo. I želi se izljeti na svako tijelo. Ali crkva u 21. stoljeću mora postati ona crkva u prvom stoljeću. Pogledajte kakva je bila u prvom stoljeću crkva. Bili su postojani u apostolskoj nauci, u zajedništvo, u lomljenju kruha, u molitvama. A učestraho poštovanje u sve, jer su apostoli činili mnoge čudesne znakove. Svi koji su povjerovali, bili su zajedno i imali su sve zajedničko. Prodavali bi svoje imanje i dobra te dijelili svima, kako bi tko imao potrebu. Bili su jednodušni i svaki dan su se okupljali u hramu, a po kućama su lomili kruhove, blagojući hranu s radošću i priproste srca hvalili su Boga. Hvalili su Boga i uživali naklonost svega naroda, a gospodin je svaki dan umnožavao broj onih koji su se odazivali na putu spasenja. Tko je umnožavao broj? Gospodin. Što su oni bili? Bili su svjedoci. Zamislite, svaki dan da budeš okružen
ljudima koji ti misle samo najbolje. Pa normalno da su ljudi dolazili i govorili su, mi smo umorni od ovoga svijeta. Želimo i mi biti takvi ljudi. Ti ljudi nisu bili diplomati. Mi Pavla želimo predstaviti kao dobrog, elokventnog govornika koji zna diplomatski postaviti situaciju da bi on mogao ući na mala vrata. Ma Pavao je znao ući sa svojim žuljevima na svojim rukama i rekao je, radio sam dan i noć da bi mogao propovedati evanđelje. Radio sam dan i noć da bi mogao propovedati evanđelje. Pentekost, pedesetnica, je vrijeme kada se sjećamo da je Bog nešto veliko učinio. Kakvu poruku nam šalje ovaj dan? Da li si gnjezdo gdje Duh Boži može prebivati kao golub ili si gnjezdo gdje gavran, isto ptica, prebiva? Ali dvije različite naravi. Drugo, kada se Duh Sveti izljeva u crkvi, ta se crkva ne dvoji i ne deli, nego je crkva jedno. Crkva je jedno. Kada se Duh Sveti izljeva na svoju crkvu, tada crkva diše punim plućima da raskazuje dijela gospodnja koje su velika. Draga braćo i drage sestre, svi smo mi samo ljudi. Želimo da budemo veliki u očima ljudima oko nas. Često puta minimiziramo grijeh u svom vlastitom životu. I mislimo da je u redu zbog toga što su svi grešni oko nas. Ako osjećaš da je tvoje gnjezdo zaprljano, danas je dan Pentekosta i Duh želi ispuniti to gnjezdo. Tada ti želim dati priliku da dođeš ovdje napred i da staneš pred svojim Bogom i da kažeš, Bože, očisti moje gnjezdo. Trebam te, Bože. Ako osjećaš da se nešto nedobro događa u tvom životu, dođi ovdje napred i molit ćemo. Ne dolaziš ispred mene, dolaziš pred Bogom. Jer to je pravi trenutak kada čovjek može stati pred velikim Bogom i reći, Bože, priznajem svoje grijehe. Nesavršen sam. Siđi u moj život, Duše Sveti. Pitaću još jednom, ako ti je Bog govorio i trebaš stati pred Bogom, dođi ovdje napred i stani pred Kristom. Izvolite. Bog želi da svako srce bude čisto. Nemoj zatvoriti vrata Bogu i reći, Bože, stidim se da drugi ljudi ne vide, nego dođi i kaži, Bože, ja želim stati pred Tobom, jer jednog dana i tako ću stajati pred Bogom koji je tvorac svega vidljivoga i nevidljivoga. Znam da je Bog govorio mnogima od nas. Ako trebaš molitvu i trebaš mir u svome biću, stani pred svojim Bogom. Dragi Gospode, ovo nije samo još jedan blagdan za nas.
Ovo je dan kada dolazimo kao tvoje djeca. Zajedno ja sa svojim sestrama stupam ovdje pred tvojim prijestoljem i molim Bože, očisti naše gnjezdo. Duše sveti, siđi u svoje gnjezdo. Odbacujemo, Gospode, sve što nije dobro u našem životu. Bože, neće nas svijet prepoznati da smo tvoji učenici ako samo nosimo ime. Ne, Gospode, ako samo postanemo tvoji svjedoci, a ti nas možeš učiniti svjedocima, Bože. Molim te, Gospode, promijenio si tadašnji svijet, možeš promijeniti i naš grad i našu državu. Gospode, stojimo pred tvojim licem. Uzmi nas, Gospode, i učini ono što ti je milo i drago. Molimo te, Bože, da budemo tvoja crkva, kakvu si ti zamislio da budemo, a ne kakvu je čovjek zamišlja da bude. Bože, molim te, blagoslovi posebno ove hrabre sestre koji su došli ovdje napred. A Bože, molim te i za one koji sjede. Svatko od nas, Gospode, nosi svoje brijeme, svoj teret, svoje probleme i svoje slabosti. Sve ti to, Gospode, ovoga jutra donosimo. Sve ti to, Gospode, ovoga jutra donosimo. Prinašamo sebe kao što si u Ezekijolu, kao što je brat Matije čitao, obnovio te mrtve suhe kosti. Bože, obnovi naše suhe živote. Molim te, Bože. Molim te, Gospode. Molim te u imenu Isusa Krista za tvoju slavu da raskazujemo tvoja velika djela. Amen. Izvolite. Bogu zahvaljujemo za vas koji ste snagom poniznosti i iskrenosti izašli. Svi bismo mi u biti trebali stajati ovdje, zar ne? I pročistiti, i to treba biti naša daljnja molitva, da doista Gospodin pročisti naše gnjezdo, jer možda i zbog toga nemamo i ne vidimo više sile. Neke stvari mi možemo učiniti snagom šarma, snagom iskustva, snagom diplome, snagom novaca, ali prave stvari možemo učiniti u svom životu samo snagom Duha Svetoga. I to nam je potrebno, a da bi to imali, onda trebamo tražiti, poput psalmiste, čisto srce i ustrajati u tome. Krv Kristova, molili smo i zahvaljivali, to čini. I zato nastavimo i dalje težiti k tome i ispunjavati se silom Duha Svetoga. S ovim zaključujemo naše bogoslužje. Sestra Rada želi reći nešto. Hvala Bogu za svjedočanstvo, ja nisam pratio vijesti danas, ali zasigurno Bog je tu sačuvao, a suosjećamo s onima koji su nastradali. Ako Bog da, vidimo se onda u 19 sati ili nešto ranije, pozovite još ako nije kasno one koji trebaju biti pozvani. Na trgu, dakle na trgu Ante Starčevića je ovaj naš susret, naš koncert, a brat Luka je ovdje s nama koji želi još na kraju neke iznijeti pozdrave, pa smirite se još 3 sekunde samo da čujemo ko nas to pozdravlja iz Njemačke. Htio sam da on prenese, ali opet standardno Böblingen, ali i nova crkva u Ulmu koju smo otvorili i za koju vas molim da se zaista molite za nju i da se to pokrene tamo, jer evo, ima nas, prva služba je bila i bilo oko 20-30 ljudi već. Tako da molim vas da se molite, jer iza tog stoji snaga.
Evo, mir gospodnji sa svima nama.